Tu sam čovjek, tu kupujem. Već 20 godina DM Drogery Markt posluje na BiH tržištu, nudeći kupcima bogat izbor proizvoda i usluga. A sami počeci DM-a u Bosni i Hercegovini vode u DM trgovinu u Sarajevu u naselju Dobrinja. Jako lijepa slika. Da. Mladi, lijepi, zgodni. Ali Budi zbunjeni. puno uspomena. Tačno. I najbitnije, svi smo još uvijek u DM-u. Da, to su trenuci koji se čovjek uvijek rado sjeća. Da. Lijepe uspomene. Da. Te 2006. godine DM je započeo rad s 11 zaposlenika. Nas 9 u DM trgovinama i 2 u centrali. Osjećali smo poseban žar za poduhvat da uspijemo na BiH tržištu koje je izuzetno zahtjevno. Podršku su nam tada pružale kolege i kolegice iz DM Hrvatske. Iako je moja prva ljubav i prvo zaposlenje u DM-u bilo u logistici u Hrvatskoj, postao sam poslovođa upravo te trgovine na Dobrinji. Čovjek na prvom mjestu. Već 20 godina na tržištu Bosne i Hercegovine naš je cilj u središte djelovanja staviti potrebe pojedinca. Bio on naš zaposlenik, kupac, poslovni partner ili dio zajednice u kojoj poslujemo. I u godinama koje su pred nama težimo istom. Razvijati se u skladu s potrebama kupaca, nudeći poseban doživljaj kupovine u kojem se osjećaju dobrodošlo, shvaćeno, gdje mogu potražiti savjet i pronaći sve ono što im je potrebno. Osjećamo poseban žar za zajednicu u kojoj poslujemo. Želimo motivirati sugrađane da budu društveno angažirani, podržati održive projekte za budućnost u kojoj vrijedi živjeti. U tomu možemo uspjeti uz podršku zadovoljnih kupaca, zaposlenika i poslovnih partnera. Jer samo u zajedništvu i sinergiji u mogućnosti smo ispuniti naše obećanje tu sam čovjek. Upravo stoga ovaj jubilej posvećujemo svima koji su postali dijelom naše DM obitelji i koji su omogućili da već 20 godina osjećamo isti žar za budućnost. I danas se sjećam tog uzbuđenja kada sam saznala da ću početi raditi u DM-u. Zapravo, to uzbuđenje nikada nije ni prestalo. Raditi u DM-u znači razvijati se svaki dan, otkrivati nove aspekte filozofije koja u središtu djelovanja stavlja čovjeka. I zaista je tako. Pored ponude proizvoda i usluga u trgovinama i na online shopu, DM posebnu pažnju posvećuje svim aspektima održivog djelovanja. Ulaže u razvoj zaposlenika, realizuje društveno odgovorne kampanje, brine o zdravlju žena i ljudima u potrebi te pruža podršku kulturi i zaštitu okoliša. Da je to zaista tako, kupci mi to svakodnevno i potvrđuju. A ja osjećam poseban žar što sam u mogućnosti da oplemenim njihove potrebe. Pored stalnog ulaganja u razvoj naših zaposlenika, cilj nam je odgovoriti na potrebe naših kupaca. Zajedno s našim partnerima ulažemo u uređenje prodajnog prostora i unapređenje ponude proizvoda i usluga za naše kupce. Želja nam je da im u svakom pogledu olakšamo svakodnevnicu u široku ponudu proizvoda po uvijek povoljno cijenama, ali i mogućnosti uštede uz Active Beauty program lojalnosti kako u DM trgovinama, tako i na online shopu. Pored privatnih robnih marki DM-a, njegujemo dugoročnu i fair saradnju s našim partnerima drugih svjetski poznatih brendova industrije, ali i onih domaćih. Za 20 godina DM se sa više od 1200 zaposlenika i 93 trgovine u 48 gradova, Dialogikumu i distribucijskom centru u Sarajevu pozicionira kao vodeća kompanija u kategoriji drogerija. Kontinuiranom brigom o zaposlenicima DM njeguje imidž najpoželjnijeg poslodavca, priznanje kojemu je dodijeljeno 11 puta, od toga 9 puta zaredom. Nakon završetka master studija odlučila sam se prijaviti na prvi posao.
Pronašla sam oglas DM Drogerie Markt za marketing poziciju PR timu na LinkedInu i bez razmišljanja popunila prijavu. Kada sam došla na testiranje u DM Dialogikum i vidjela konkurenciju, pomislila sam nema šanse da prođem, jer nisam imala nikakvo iskustvo. No ubrzo sam dobila poziv na intervju gdje su me dočekale kolegice iz marketinga i odmah sam se osjećala ugodno i opušteno. Nakon intervjua, 2 dana kasnije, dobila sam poziv da sam izabrana. Nisam mogla vjerovati. Mlada djevojka bez iskustva postala je dio DM tima. Tada sam shvatila koliko DM zaista podržava i ulaže u mlade, kroz edukaciju i razvoj. Kao osoba koja je na početku karijere, DM mi je dao priliku da učim, rastem i izlazim iz svoje zone komfora. Da se okušam u stvarima i zadacima za koje nisam vjerovala da mogu i upravo me to najviše ohrabrilo i izgradilo. Mnogo mi znači što sam svoj profesionalni put započela u okruženju koje daje povjerenje i podršku. U DM-u se stvarno osjeti briga za ljude, ali i za one svakodnevne male stvari, a upravo one čine veliku razliku. Neovisno da li kupac, poslovni partner ili zaposlenik, u središtu djelovanja DM-a je čovjek. Čovjek sa potrebama, željama i težnjama. Kako u proteklih 20, tako i u narednim godinama koje s nestrpljenjem očekujemo. Tu sam čovjek. Tu kupujem.